Nakon dugogodišnjeg sna probudile su se hrvatski studenti. Više tisuća studenata prosvjedovalo je u sveučilišnim gradovima diljem Hrvatske, zahtijevajući bolje uvjete studiranja. Od Mimare do Ministarstva znanosti duga studentska povorka, transparente i zviždaljke. Prosvjeduju jer se njihovi bolonjski problemi sustavno ignoriraju već 3 godine. Upućena je i molba ministru. Zagrebački rektor baš danas je otputovao. Nadaju se da će mu netko prepričati poruke sa prosvjeda. I nemamo ništa protiv bolonjskog procesa, ali imamo puno toga protiv ovako nespretnog provođenja bolonjskog procesa. Bolonja je na svakom faksu drukčija. Naravno da se svi bune ovdje. Studenti kažu, nećemo stati dok ne sjednemo za zajednički stol sa predstavnicima vlasti i sveučilišta. Tek tada ćemo vjerovati da uistinu žele riješiti naše probleme. Što dalje, nastavljamo jel sa tim našim zahtjevima dok se ne ispune, dok ne dobijemo to crno na bijelo. Među vremenu ćete studirati? Naravno. Ja imam potrebu da se ogradim od studenata koji su vikali dolje Primorac. Opet naglašavam, ovo nije politički prosvjed. Žele samo bolje uvjete studiranja i ne vjeruju pustim obećanjima. I dok u Zagrebu naglašavaju da je ovo studentski, a ne politički prosvjed, u Osijeku su se novinari iznenadili što organizator prosvjeda ujedno i predsjednik Socijaldemokratske studentske unije. Politički karakter prosvjeda ne postoji. Socijaldemokratska studentska unija stoji na papiru, čisto da bi, ako bi neko od studenata odlučio baciti 3 jajeta na neku zgradu, da ne bi Luka Matić dobio 20.000 kuna kazne. Za razliku od zagrebačkih studenata, osječki su primljeni u rektoratu. Splitske će rektor primiti sutra. Studenti prosvjednici u svim gradovima ogorčeni su na predstavnike studentskih zborova, koji su jučer izjavljivali da prosvjed nije nužan jer su zahtjevi ispunjeni. Nećemo davati izjave. I jel oni koji bi trebali dati izjave nisu ovdje, izdali su studente. Prosvjedovalo se i u Rijeci, Dubrovniku, Karlovcu i Zadru. Sve pod istom parolom s jednog transparenta. Mi smo prva bolonjska D generacija.